kako sad kaže guverner Vujčić, ili... Da. Pa ono što se ovdje dogodilo na odboru, to je zapravo umanjivanje ozbiljnosti situacije. Dakle, situacija nije uopće komplicirana kako je i predsjednik vlade htio prikazati. Ona je vrlo jednostavna, to je dakle ovdje smo raspravljali, u ovoj smo situaciji danas, jer su čelni ljudi i deseci, dakle 58 zaposlenika centralne nacionalne banke, bili u posjedu ili trgovali vrijednosnicama banaka koje nadziru. Dakle, onih pravnih subjekata koje nadziru. Dakle, ne treba vam nikakav zakon, ne treba vam nikakav etički standard da bi shvatili da je to problem. U uređenim sustavima, uređenim državama, guverneri banaka su odlazili i za manje. Dakle, da smo ovdje uređena država, da smo, ja bih rekla, društvo u kakvo su pobjegli milion stanovnika ove države u posljednjih 30 godina, dakle, pobjegli su u uređena društva, u uređenim društvima čelni ljudi ove institucije nakon ovakvih otkrića bi vjerojatno sami ponudili ostatku. Ovdje se htjelo minorizirati i okrenuti raspravu u onom smjeru, dakle, ubi glasnika, dakle, kako je došlo do ovih podataka, odakle su ovi podaci procurili. Međutim, evo, imali smo i u Saboru neki dan priču o zakonu o zaštiti ljudi koji ukazuju na nepravilnosti. Međutim, dakle, ovdje vratimo se meritumu, oni koji nadziru banke bili su u posjedu i trgovali vrijednosnim papirima tih banaka, a u posjedu su informacija, detaljnih informacija o poslovanju tih banaka koje nitko drugi nema te informacije. Dakle, samo po sebi zapravo je cijela situacija. Osim toga, guverner Vujčić bio je naš glavni pregovarač o svim financijskim pitanjima prije ulaska u Europsku uniju. Dobio je i prihvaćao pakete i akcijske planove usklađivanja s Europskom unijom. Od 2013. je prošlo, evo, 8 godina, do danas se nismo uskladili sa tim standardima. Zašto se nismo uskladili? To je isključivo njegova odgovornost, ali kažem, prije svega, ovdje je etička i moralna odgovornost.